Ja mislim da treba prvo podsjetiti na jednu vrlo važnu činjenicu. Dakle, ja tome govorim, ali očito se evo do zadnjih dana, ja sam to zadnji put spomenuo u petak, baš nakon domjenka SNB-a, rekao sam da je pitanje cijene energenata ključna tema koja će biti s nama sljedećih pola godine. Za razliku od mnogih drugih europskih zemalja gdje se ovaj problem pojavio ranije, kod nas se nije pojavio. Kao što ste vidjeli, mi smo uspjeli svim mjerama koje poduzimamo, radimo ih i u tišini, vrlo diskretno osigurati da za građanstvo nije došlo do povećanja cijena energenata, niti plina, niti struje. Kad je riječ o poslovnim subjektima, ovisno o onima kakve su ugovore imali, tako su im se mijenjala cijena. Međutim, nismo došli u situaciju da smo doživjeli udar na ekonomski standard građana već do sada, što se mnogim drugim zemljama dogodilo. Da ne govorim o tome da kada je skočila cijena nafte, da smo limitirali cijene benzina. To ste vidjeli, i dizela i benzina. Prema tome, uspjeli smo uz ovu politiku očuvanja radnih mjesta o kojoj sam govorio, dakle 1,5 milijarde kuna za plaće radnicima u privatnom sektoru samo u Splitsko-dalmatinskoj županiji, da ne govorimo o više od 12 milijardi kuna na razini cijele Hrvatske, spriječili smo taj slijed događaja. U ovom trenutku i Ministarstvo gospodarstva prije svega, ali i svi ostali subjekti koji su uključeni, gledaju kako da smanjimo bilo kakav značajniji udar na standard građana koji bi se eventualno mogao dogoditi nakon travnja, dakle nakon kraja sezone grijanja, što je posebno važno, i da to limitiramo na najmanju moguću mjeru. Jer ne želimo da nam rast cijene energenata ima bilo kakav dinamički negativan efekt. Prema tome, vlada, svi resori će raditi, postoje različite mjere. Kada smo mi limitirali cijene benzina i nafte, ja sam dobio poziv premijera baš Moravjeckog koji je bio nedavno u Hrvatskoj i pitao me kako ste to napravili, što ste učinili, da vidimo što možemo mi za nas to napravili u Mađarskoj i neki drugi. Tako da imamo čitav niz alata na raspolaganju i mi ćemo ih sve iskoristiti da ne dođe do značajnijega udara na standard građana. To radimo svi zajedno na razini Europske unije. Mi smo tome posvetili jedno 5-6 sati rasprave na prosinačkom Europskom vijeću i na tom tragu ćemo raditi i dalje.